Iznos od 1100 kuna ovog će Božića razveseliti odgojiteljice u privatnim dječjim vrtićima u Koprivnici. Grad je tako i njih uključio u isplatu punog iznosa božićnice u zaposlenike grada koji su se od početka COVID-19 epidemije odrekli dijela plaća i ostalih dodataka. Ono što moram naglasiti je da cijeli sustav grada kad je krenula COVID pandemija se odrekao i svojih prihoda i svojih plaća, nismo isplatili uskrsnice, išli smo sa manjim regresom. Jednostavno smo sada procijenili s obzirom da ti ljudi svo vrijeme rade i sa našom djecom i sa svim onim građanima koji trebaju usluge grada da idemo sa isplatom pune božićnice. Kako je naglasio gradonačelnik Jakšić, privatni su vrtići dijelili istu sudbinu kao i gradski, te prošli turbulentno razdoblje zatvaranja. Mi sa svim privatnim vrtićima imamo suradnju, u konačnici svako dijete prima gradsku subvenciju koja ide u privatni vrtić i jednostavno smo donijeli odluku da i na taj način idemo odati zahvalnost onim odgajateljicama koje vode brigu o koprivničkoj djeci u privatnim vrtićima. Grad je odlučio uz brojne demografske mjere povećati i naknade za novorođene. Koprivnica je grad koji ima jako jedan širok spektar demografskih mjera koji se tiču od brige za mlade obitelji kroz poticane cijene stanova u našim APOS objektima ili kroz poticane cijene zemljišta, građevinskih zemljišta, pa i kroz sve one pakete koje imamo za naše stipendiste gdje svi redovni studenti dobivaju stipendije, osnovnoškolke, osnovnoškolce, bilježnice, radne bilježnice, udžbenici, masa drugih programa, jedna od najnižih cijena vrtića. Naknada za novorođenčad je često bila tema i procijenili smo da idemo u daljnju doradu naših demografskih mjera. Tako će grad naknadu s 1500 povisiti na 2000 kuna, ali i majkama poduzetnicama koje će pokrenuti start-upove omogućiti besplatan vrtić za njihovu djecu.